Savin tok u Hrvatskoj dug je 562 km. Svojom punom duljinom od gotovo 1000 km, Sava povezuje četiri zemlje jugoistočne Europe, kojima je postala temeljem zajedničkog djelovanja i osmišljavanja strategije upravljanja njome, njezine zaštite i aktivnosti povezanih s vodnim gospodarstvom. Svi znamo da bez vode života nema, da je ona vezana za sve segmente razvoja gospodarstva, ali prvenstveno za svakoga čovjeka. Želeći podsjetiti stanovnike područja uz Savu na njezinu važnost, Coca-Cola HBC Hrvatska prošla je godine s partnerima Međunarodnom komisijom za sliv rijeke Save, Ministarstvom regionalnog razvoja, šumarstva i vodnog gospodarstva, Ministarstvom mora, prometa i infrastrukture, te s gradovima i turističkim zajednicama u Savu pokrenula projekt Lijepa naša Sava. Mi smo svjesni da je voda od iznimnog značaja ne samo za naše poslovanje nego za zajednicu općenito, pa smo u skladu s tim željeli poduzeti nešto u Hrvatskoj. U prve tri godine zadaća je projekta promicati svijest o važnosti očuvanja Save, te na temeljima održivosti poticati lokalni kontinentalni turizam. Voda je jedan od ključnih resursa, ona je naravno od nacionalne važnosti što mi apsolutno razumijemo, podržavamo. Prošle je godine u četirima hrvatskim gradovima u Savu, Zagrebu, Sisku, Slavonskom Brodu i Županji, 1. lipnja obilježen Dan rijeke Save. Tijekom cijeloga su mjeseca uz putujuću izložbu fotografija Život na Savi kroz stoljeća održavani savski sajmovi sa snažnim lokalnim obilježjima. Tih su se dana stanovnici gradova u Savu zaista vratili svojoj rijeci. Sve je počelo 1. lipnja 2007. godine, kada je u Zagrebu održan prvi sastanak potpisnica okvirnog sporazuma o slivu rijeke Save, Hrvatske, Slovenije, Bosne i Hercegovine te Srbije. Taj multilateralni sporazum koji je osnova za saradnju je u stvari prvi multilateralni sporazum u regionu posle ugovora o sukcesiji, odnosno sporazuma o sukcesiji. Dakle, kao takav predstavlja dobru osnovu za saradnju, saradnja je jako dobra. Za Savu postoji puno planova. Među najvažnijima i najzahtjevnijima obnova je plovnog puta koji je zapušten i neodržavan više od 20 godina. Mislim da će nam to biti koraci u kojima ćemo sve ovo posložiti u jednu zajedničku i lijepu priču da Sava bude ono što bi trebala biti svima nama. Pa dobro je počelo. Projekt Lijepa naša Sava već je prve godine izabran među 1250 projekata i nagrađen Europskom nagradom za izvrsnost kao najbolja komunikacijska kampanja jugoistočne Europe za 2009. godinu. Bila je to i potvrda da međuinstitucijsko partnerstvo tvrtki, državnih institucija te nevladinih i međunarodnih organizacija donosi najbolje rezultate za lokalnu zajednicu. Vidimo ako se na pravi način radi da se dobivaju nagrade i da se može, znači, samo ta strategija razvijati i dalje. Vraćanje života na Savu i uz nju, jačanje emocionalne veze stanovnika s rijekom, očuvanje njezine biološke raznolikosti, zaštita voda i upozoravanje na važnost Save za lokalnu zajednicu, ideje su koje se nastoje i dalje provesti i ciljevi kojima se teži.